gospodine predsjedniče, cijenjene kolegice i kolege. Nemam nikakav pripremljen papir, govorit ću iz glave i iz srca jer smatram da je vrlo neodgovorno na neki način okrivljavati građane ili ucjenjivati građane sa mogućom nestašicom lijekova, uopće plasirati tu informaciju prema njima. Zašto je to nepristojno, neodgovorno? Zato što su građani ispunili sve svoje obveze. Bilo da su radnici pa plaćaju doprinose, bilo da su umirovljenici pa plaćaju 3% dodatnog zdravstvenog doprinosa, bilo da nisu osigurani pa plaćaju participacije, bilo da su osigurani dopunsko zdravstveno osiguranje i plaćaju mjesečno policu zdravstvenog osiguranja. Dakle, građani u ovoj priči, u sporu sa veledrogerijama nemaju apsolutno nikakvu odgovornost, dakle ispunili su sve obveze, da nisu već bi imali ovrhe. Prema tome, oni lijekove moraju dobiti. Gdje je greška? Greška je na sustavu, sustavu zdravstva, sustavu financiranja zdravstva. Ako jedan sustav 20 godina generira dugove prema veledrogerijama, što treba učiniti? Pa treba promijeniti način rada. Treba promijeniti način rada. Naravno, ja razumijem i ravnatelje koji dobiju određeni novac iz HZZO-a i prvo što učine, isplate plaće radnicima, svojim zaposlenima, liječnicima, zdravstvenom osoblju, ostalim zaposlenicima. I na kraju balade ostaju lijekovi i ostaju dugovi prema veledrogerijama jer oni mogu čekati, jer su oni godinama naučeni čekati, oni to uredno zaračunavaju troškove financiranja i onda kad to pređe određenu granicu onda dolazi do ovog ucjenjivanja koje ide vrlo neetički preko leđa građana. Umjesto da se imenom i prezimenom kaže gdje je odgovornost za ovakvo stanje. Naravno da u cijelom tom sustavu zdravstva ni apanaže koje dobivaju bolnice po broju kreveta, usluga i svega onoga što je u planu nisu dovoljne. I tu je objektivan problem. Tu postoji problem ukupnog financiranja sustava zdravstva. Kako izaći iz ovog začaranog kruga? Vrlo jednostavno. Lijekovi se moraju plaćati po nižoj cijeni nego što je sada, na način da onda HZZO direktno plaća potrošnju lijekova. U centraliziranoj državi kao što je Hrvatska to ne bi bio nikakav problem. A šta prije toga treba učiniti? Treba sjesti sa veledrogerijama, reprogramirati taj dug koji je ionako prevelik i prenapuhan troškovima financiranja jer nitko normalan ne može izdržati kašnjenje u plaćanju godinu dana. Treba refinancirati na 5 godina tih 6 milijardi i početi plaćati redovno svaki mjesec potrošnju lijekova. Tada više nikada građani ove RH neće biti postavljeni u ulogu taoca i da će netko zazivati umjetnu nestašicu lijekova zbog neplaćanja. Građani apsolutno nemaju potrebe za bilo kakvim strahom da neće biti lijekova u ljekarni. Tamo građani uredno plate, dobiju i biti će ih. Oni jedini strah mogu imati da zbog greške sustava ne dobiju odgovarajući lijek u bolnici, tamo gdje ga mora biti. I to je suština cijelog problema. Ovo su samo prepucavanja ko bi da bi, što je bilo prije kokoš ili jaje, treba rez, treba reprogram dugova i treba uvesti direktno redovno plaćanje potrošnje lijekova bez stvaranja ovih financijskih repova. Dok se to ne riješi, sreće nema, ovo će se ponavljati svakih 6 mjeseci, svaku godinu, svaku vladu, prema tome nitko ovo neće na ovaj način izbjeći. Ja molim samo građane da budu mirni, oni moraju dobiti svoje pripadajuće lijekove, greška je na sustavu, oni su potpuno ispravni. Hvala lijepa.